Zamisli da tvoj vrt nije samo skup biljaka posađenih u redove, nego živ i složen sustav u kojem svaka biljka ima svoju ulogu. U tom sustavu one se međusobno podržavaju, štite i hrane, a ti dobivaš bogat urod bez upotrebe previše kemikalija ili složenih postupaka. Priroda nam već milijunima godina pokazuje kako suradnja stvara snagu, a u vrtu to možemo iskoristiti kroz pravilno kombiniranje biljaka. Znanstvenici su otkrili da biljke komuniciraju na načine koje ne vidimo golim okom. Ispuštaju mirise, otpuštaju tvari u tlo i šalju signale koji utječu na druge biljke i životinje u njihovoj blizini. Neke svojim mirisom odbijaju štetnike, druge obogaćuju tlo hranjivim tvarima, a treće pružaju hlad i zaštitu od vjetra. Kada te prirodne mehanizme stavimo na svoju stranu, vrt postaje zdraviji i otporniji. Jedna od najpoznatijih i najvoljenijih kombinacija u povrtnjaku je spoj rajčice i bosiljka. Iako ih mnogi poznaju s tanjura u obliku salate ili umaka, u vrtu su oni saveznici na potpuno drugoj razini. Bosiljak ima miris toliko snažan da zbunjuje gusjenice i lisne uši, dva česta neprijatelja rajčice. Njegov miris stvara nevidljivi zaštitni sloj oko rajčice, čineći je manje privlačnom za napad. Istovremeno, rajčica visokom stabljikom pruža blagu sjenu bosiljku, što je posebno korisno u najtoplijim ljetnim danima. Mnogi vrtlari tvrde da su rajčice posađene uz bosiljak ne samo otpornije, nego i ukusnije. Ako želimo otići korak dalje, možemo naučiti od drvnih naroda Amerike koji su stoljećima prakticirali sadnju poznatu pod imenom tri sestre. U toj metodi glavnu ulogu imaju kukuruz, grah i tikva. Kukuruz raste brzo i postaje čvrsta prirodna potpora za penjački grah. Grah zauzvrat obogaćuje tlo dušikom, hranjivom tvari koja je kukuruzu izuzetno važna. Tikva, sa svojim širokim lišćem, prekriva tlo, čuva vlagu i spriječava rast korova. Sve tri biljke rade zajedno kao savršeno usklađen tim, svaka doprinoseći onome što drugoj nedostaje. Ima i biljaka koje svojim mirisom doslovno tjeraju najupornije štetnike iz vrta. Primjer za to su mrkva i luk. Mrkvina muha pronalazi biljku po mirisu, ali kada osjeti oštar miris luka, potpuno se zbuni. Lukova muha, koja napada luk, jednako se tako dezorijentira mirisom mrkve. Kada ih posadimo jedne uz druge, mirisi se isprepliću i stvaraju aromatičnu barijeru koju štetnici teško mogu proći. Rezultat je zdravija mrkva i zdraviji luk, bez kemijskih tretmana. Još jedan zanimljiv primjer dolazi iz kombinacije kupusa i kopra. Kupus je meta bijelih leptira čije gusjenice mogu u kratkom vremenu uništiti cijele redove. No, miris kopra ometa leptire u pronalaženju biljke. Osim toga, cvjetovi kopra privlače korisne kukce poput bubamara, zlatuka i sitnih osica koje polažu jaja unutar tijela gusjenica. Na taj način vrt postaje dom prirodnim neprijateljima štetnika, a tvoja berba ostaje zaštićena. Kada prostor nije velik, važno je pametno iskoristiti svaki centimetar. Sjajna kombinacija za male gredice je salata s rotkvicom. Rotkvica brzo sazrijeva i za nekoliko tjedana možeš je već izvaditi iz tla. U to vrijeme salata tek polako razvija lišće. Kad rotkvice poberemo, salata dobiva više prostora i nastavlja rasti do pune veličine. Na ovaj način iz jednog komada zemlje dobivamo dvije berbe u vrlo kratkom razmaku. Ponekad rješenje protiv štetnika može doći iz biljke koju mnogi smatraju korovom. Hren je primjer takve biljke. Iako se širi agresivno, ako ga posadimo s mjerom, može postati snažan saveznik u borbi protiv zloglasne zlatice koja napada krumpir. Miris hrena toliko im smeta da izbjegavaju cijeli prostor. Dovoljno je posaditi po jedan hren u svaki kut krumpirove gredice da se zaštiti cijela površina. Osim što tjera štetnike, hren može pomoći krumpiru da bude otporniji na bolesti. Češnjak je još jedan tih, ali snažan čuvar vrta. Njegov miris odbija lisne uši koje često napadaju ruže i paprike. Ako posadimo nekoliko glavica uz ove biljke, stvaramo zaštitni mirisni zid koji im čuva zdravlje. Češnjak ne zauzima puno mjesta, a koristi su velike. Ali najveće otkriće za mnoge vrtlare je spoznaja da najbolji saveznici nisu uvijek drugo povrće. Cvijeće i začinsko bilje mogu biti jednako važni. Neven, dragoljub i kadifica nisu samo ukras, nego i korisni pomagači.
Neven svojim korijenjem ispušta tvari koje odbijaju mikroskopske krvutlu, dragoljub privlači uši na sebe i tako spašava povrće, a kadifica tjera razne štetnike dok istovremeno privlači bubamare. Kada promatramo vrt kao raznolik i skladan ekosustav, umjesto kao niz istih biljaka u redovima, otvaramo prostor prirodnim procesima da rade za nas. Raznolikost je ključna, ona privlači korisne kupce, smanjuje širenje bolesti i osigurava stabilan urod iz godine u godinu. Pametno kombiniranje biljaka zapravo znači osluškivati prirodu i primjenjivati njezina pravila u vlastitom vrtu. Na taj način svaka biljka ima saveznika, štiti se od neprijatelja i daje više plodova. Vrt postaje mjesto gdje se rad i zadovoljstvo spajaju, a urod je nagrada za mudro planiranje i strpljenje. Kada sljedeći put planiraš sadnju, pokušaj razmišljati izvan okvira. Umjesto da svaku vrstu posadiš odvojeno, pomiješaj ih tako da si međusobno pomažu. Primijetit ćeš da će tvoje biljke biti zdravije, a ti ćeš provoditi manje vremena boreći se protiv bolesti i štetnika. U takvom vrtu, priroda i čovjek rade ruku pod ruku, a svaki novi plod postaje dokaz koliko suradnja može biti snažna.